ta putni mala da žene povrne riječko ove sadašnje ljudima. Jes, ove, da, današnje. Još im uvedaše zakon da ne smije čovjek da je šine. To je predsjednik tako naredio. Predsjednik? Aha. On bolje da je uveo nasilje žena nad ljudima, nego ljudima nad ženama. A znači nisu smjela ništa da kažu one? Aj Bože se čuva. To se zna ko, ko kosi, ko vodu nosi. Zna se domaćin, starešina, glavni.